Brexit se dogodio. To je činjenica. I trebamo uvažiti ono što su građani Velike Britanije rekli. Ali i građani Velike Britanije moraju biti svjesni da u velikoj mjeri se taj Brexit dogodio temeljeći se na mnogim lažima. Zato su i Johnson otišli, i Farage otišao, jer su svjesni da su na lažima dobili pozitivan rezultat. Žao mi je zbog toga, ali je činjenica da Velika Britanija želi li dalje zajedno sa nama mora poštivati sve ključne, a naročito 4 slobode Europske unije. Međutim, trebamo si pogledati i sami u ogledalo. Europska unija treba biti više, trebamo više Europske unije kad govorimo o energetskom tržištu, o digitalnom tržištu, o bankovnoj uniji, ali to nije dovoljno. Nije dovoljno samo više, trebamo bolje Europe. Upravo ta riječ, bolju Europu, vjerujem u to i nadam se da ćemo zajednički stvoriti bolju Europu.